A sada mi se u studiju pridružila kandidatkinja koja je osvojila nešto više od 20.000 glasova. Katarina Peović, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, za početak, ono pitanje koje sam vam postavio i u izbornoj noći, isto sada, 5 dana poslije, za koga u drugom krugu? Pa dobro, ja sam rekla da nema neke bitne razlike, ono što između dva kandidata, ali isto tako sam rekla, što drugi kandidati nisu, da razumijem ljude koji će izaći na glasanje i zaokružiti manje zlo, to je u našem slučaju Milanović. A ono što je ipak važno naglasiti i zbog te medijske blokade drugačijeg mišljenja i zbog političke blokade drugačijeg mišljenja, da moramo reći da se neprestano ponavlja priča biranja manjeg zla i da se ljudima na neki način nameće da je bolje da daju svoj glas nekom kandidatu jer je drugom kandidatu koji nema šanse ući u drugi krug to zapravo bačeni glas. Na taj način mi ćemo samo perpetuirati jedne te iste politike. Znači, kogod došao do tog mjesta predsjednika, mi ćemo imati ne samostalnu, ne autonomnu vanjsku politiku, a znamo da predsjednik ili predsjednica sudjeluju u kreiranju vanjske politike. Imat ćemo figuru koja neće stajati iza radnika, iza obespravljenih, iza umirovljenika, neće popravljati političku sliku u smjeru iseljenih i tako dalje. Tako da mi u svakom slučaju nismo baš puno dobili ovim izborima. Zoran Milanović je znači manje zlo. Zašto? Mnogima će Zoran Milanović biti manje zlo zato što im se čini da je on civiliziraniji kandidat od Kolinde Grabar-Kitarović, koja je ipak u svojem mandatu recimo imala situaciju ili poziciju koju je ona odlikovala Tanju Belobrajdić, osobu koja je optužena za ozbiljne ratne zločine, 24 svjedočanstva zatvorenika u Lori. Nažalost, nikad nije pokrenuta istraga. Grabar-Kitarović je također odbila povući odlikovanja osuđenima za ratne zločine i tako dalje. Dakle, ona je imala stvarno ozbiljnih problema u svojem mandatu. Da ne kažemo da je vodila apsolutno nesamostalnu politiku i pozivala strane diplomate da discipliniraju domaće političare, ne bi li oni proveli daljnje reforme, a to u prijevodu znači dalje rezali radnička prava, dalje nametali ugovore na određeno koji su se kod nas zapravo pretvorili u jedini oblik radnog mjesta za mlade ljude zbog čega mnogi i odlaze iz zemlje. Ali opet s druge strane imamo Milanovića koji je kao premijer u svojem mandatu upravo odgovoran za taj zakon o radu koji je donesen u njegovom mandatu 2014. koji nas je doveo na ljestvicu na prvo mjesto u zemalje u Europi po tim prekarnim ugovorima, znači do 3 mjeseca. S druge strane je njegova vlada donijela zakon o predstečajnim nagodbama kojima su tajkunima oprošteni milijunski iznosi, a radnici ostali na ulici. Znači, što se tiče narodne većine, neće biti neke bitne razlike kod njih pobjedi na ovim izborima. Treba li izaći na izbore i treba li izaći na izbore i prekrižiti listić kao što je to sugerirao jedan od kandidata koji nije prošao u drugi krug? Pa da, drugi kandidati se nisu ili uopće očitovali. Nisu htjeli dati svoju ocjenu niti jednog kandidata, što razumijem jer je to nepopularno, ali ja mislim da političari trebaju govoriti otvoreno, bez obzira u kojoj se poziciji nalazili, i zastupati one politike i davati one ocjene koje su davali u svakom trenutku svoje kampanje, a ne procjenjivati na kraju da li će jasno i otvoreno reći što misle o kandidatima ili ne, što će utjecati na njihovu popularnost ili ne. A isto tako razumijem i da neki pozivaju na bojkot. Ja nisam pozvala na bojkot. Ako je ljudima na neki način lakše ili će se osjećati bolje da izađu na izbore, neka izađu na izbore. Svima je jasno, pa i onima koji će odabrati to manje zlo, da tu neće biti neke velike promjene za narodnu većinu. Ali dobro, mislim, sutra je novi dan i politička borba se nastavlja, tako da zagovor solidarnih politika, politika jedinstvenih ljudi treba nastaviti. Nakratko ćemo prekinuti razgovor. Idemo sada uživo do Karlovca gdje izjavu daje premijer Plenković.
44 km, vrijedan 3,45 milijardi kuna, od čega 2,7 milijardi kuna iz europskih fondova. Dakle, još jedan primjer koliko je članstvo u EU važno za razvoj hrvatske prometne infrastrukture. Nakon brojnih ulaganja u autoceste, ceste, zračne luke, pomorske luke, riječni promet, desetljeće koje je pred nama, kao što sam najavio nedavno prigodom puštanja u promet vlaka između Svetog Ivana Žabnog i Gradeca, je željeznička infrastruktura i njena modernizacija. Ovaj projekt dio je nizinske pruge Zagreb-Rijeka i očekujemo novu kvalitetu života za sve Karlovčane, a i Zagrebčane koji žele doći u Karlovac. Skratit će se, nakon što se ovaj projekt realizira, kroz sljedeće 4 godine, putovanje praktički za pola u odnosu na današnjih 35-6 minuta koliko treba vlakom od Karlovca do Zagreba. Pritom će se obnoviti ovaj spomenik kulture, glavni kolodvor u Karlovcu koji datira sa početka 20. stoljeća. Čestitam i ministru prometa, naravno i županu i gradonačelniku, a i kolegama iz Zagrebačke županije, kao i HŽ infrastrukturi na svemu poduzetom da se ovaj važan projekt realizira. Da ste se zadnji put vozili vlakom osobno? Sad je to bilo prije 10 dana. A evo. A gledajte, takav je moj posao sada. To ako sad hoćete da se ja vozim vlakom, može, ali pa ja mogu, ali moram priznati da ovakva dinamika obaveza zahtjeva... Ne, ne kaže. To zahtjeva munjevito djelovanje po Hrvatskoj i onda to u ovom trenutku je lakše na drugi način, ali ulaganje u prometnu infrastrukturu, i to željezničku za sve naše sugrađane, a i u pogledu zaštite okoliša je jedan od oblika prometa kojeg moramo jačati u budućnosti. Može očekivati, ako ste razumjeli, dakle, da će funkcionirati novi koncept. Tako je, da. Rok je 31. prosinca 2023. Znači, evo, točno od početka hrvatskog predsjedanja plus 4 godine i realizirat će se ovaj projekt. Podne stiže i predsjednica. Jučer smo čuli da je Milijan Brkić aktivno uključen u kampanju sada za ovaj drugi krug. Jeste li shvatili da je bez njega teško dobiti izbor? Svi su uključeni u kampanju. Ono što je važno da nema kalkulacija, nego da se svi angažiraju. Dobro, je li ovo jak hadut HDZ-a sad? HDZ ima jako puno jakih haduta i svi ti ljudi trebaju biti angažirani. Bili su i u prvom krugu, a bit će naravno i u drugom krugu. Ovo su izbori za smjer Hrvatske. Ono što mi cijelo vrijeme govorimo, a to je da je predsjednica Republike u prvih 5 godina ostvarila značajna postignuća, pridonijela je međunarodnom ugledu Hrvatske, jačanju našeg međunarodnog položaja, imala niz inicijativa na unutarnjem planu, jačanje Hrvatske vojske, čitavog sustava domovinske sigurnosti, inicijative za ravnomjerni regionalni razvoj, briga onima koji su u teškom položaju u društvu, bilo da je riječ o našim sugrađanima koji su blokirani, bilo da je riječ o umirovljenicima, ljudima koji žive na rubu siromaštva. Zalagala se i za mjere o demografskoj revitalizaciji zemlje i vjerujem da će većina hrvatskih građana prepoznati njena konkretna i kvalitetna postignuća za Hrvatsku i loš i neuspješan mandat njenog protukandidata kad je bio premijer. To je bit ove političke utakmice koja traje sljedećih 10 dana. Važno je da ljudi ne zaborave kako je bilo u vrijeme mandata Milanovića koji je zadužio Hrvatsku dodatno za 70 milijardi kuna, a naša vlada u mandatu i ove predsjednice je ne samo rapidno krenula smanjivati javni dug, da smo najbrži u Europi što se toga tiče, nego u apsolutnim iznosima. Prema tome, velika je razlika između naših postignuća i onih rezultata, odnosno slabih i propuštenih prilika koje imala SDP-ova vlada koju je vodio protukandidat predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. To da to nije 3/4 birača prepoznalo na zadnjim izborima? To tumačite. To treba tumačiti. Pa gledajte, živimo u komunikacijskom, medijskom, internetskom kontekstu koji je promijenio pravila političke utakmice, promijenio je pravila demokracije. Ja to svjedočim svaki dan. Sve što god mi napravimo dobro, sve što je konkretno, sve što je plus,
dobiva odjek minimalan, sve što je iole mali problem se multiplicira do beskraja. Dakle, u takvom ozračju živimo. Ne bi dovoljno vremena za to ljudima protumačiti ako do sada. Ja stalno govorim, dakle, svaki naš sugrađanin, svaki birač ima svoje sustave vrijednosti, ima svoje kriterije, ima svoj razum, ima svoju sposobnost i informiranja i donošenja odluke i vjerujem da će znati izabrati što je dobro, a što nije. Što to konkretno gospodin Brkić donosi sada u kampanju? On će raditi da mobilizira dio naših birača i u Bosni i Hercegovini i u dijaspori. Vidite njegov dom? Pa gledajte, on je zamjenik predsjednika stranke. Ali nije bio u prvom krugu angažiran u ovoj kampanji? Kako nije? Je li govorio u Ciboni? Do tada. Pa gledajte, nisu kampanje odlazak u a la carte restoran pa da vi nekog morate pozivati ga i moli da se angažira. Svi koji žele voditi, provoditi kampanju predsjednice Republike ili Hrvatske demokratske zajednice, to ima, evo, pitajte kolegu Jelića, pitajte ministra Butkovića, pitajte gradonačelnika, su se angažirali. Svi su se angažirali. Dakle, gospodin... sad jako bitni. Svi su bitni. Svaki je glas bitan. Angažirati oko dijaspore? Svi. Ali posebno je sad dijaspora u fokusu. Svi su bitni. Svi. Svaki birač je bitan. Samo ako nam netko može reći što ćete vi točno raditi u Karlovcu za 4 godine, što ćemo mi dobiti što sad nemamo? Pa premijeru, možda ne vi, možda... Ja ću govoriti. Može. Promet, jer o čemu? Ne, o ovom projektu konkretno, što će Karlovac dobiti pa reće, da sad reće, nema? Reće mu zna... kasnije za premijera o tome. Dobro, konkretno može. Konkretno projektu. Mislite, ovaj i predsjednik projekt. Uprave. Da. Sve smo to rekli danas, nismo. Niste nam rekli što ćemo konkretno dobiti. Znači, okay. Samo pruga, dobit ćemo i potkodnik i tako. Pite a mislite, tehničke aspekte, nadvožnjake, da, podvožnjake, ok, da. Dobro, da, da. Pa evo, tamo se sve piše lijepo. Recite. Da završimo priču gospodina Brkića. Dakle, iz ovog što kažete, on se sam trebao angažirati uoči prvoga kruga, jel? Svi su se angažirali i on se angažirao. Hvala vam. Dobro, još jedno pitanje, molim vas. Zašto HDZ ne želi da gospodin Bandić objasni detalje vezane uz advent? Kako to mislite? U skupštini, dakle, oporba imala prijedlog da gospodin Bandić da izvješće, HDZ je glasao suzdržano i do toga na kraju ipak neće doći. Zašto vam nije bitno da se svi detalje oko adventa razjasne? Pa ja ne vidim nikakav problem da se o tome sve rasvijetli. Zašto su onda HDZ-ovci bili suzdržani? Gledaj, ne znam te detalje, zaista ne znam. Znam da je bila rasprava o nizu tema, ali ne vidim što tu ne bi trebala javnost znati, a što je javnosti dostupno. Dakle, mislite da bi Bandić trebao podnijeti izvješće oko detalja vezanih uz advent? Ja mislim da je advent koji dobiva nagrade zadnjih 3-4 godine kao jedan od najljepših i Zagreb je tu među prvim gradovima u Europi, da nema nikakvog razloga da se detalji o tome ne znaju. Nemate nikakvih sumnje oko ove dodjele kućica, vidjeli smo kako to ide, nisu transparentni uvjeti tih natječaja, grupa ljudi dobiva pa daje u podzakup. Znam ovo što i vi znate medijski. O to mislim. Mislim da se sve treba jasno predstaviti javnosti. Hvala vam. Hvala vam. Evo ljudi, sad ću ja još par riječi. Aj. Evo. Može. Aj. Može. Bila je ovo izjava premijera Plenkovića u Karlovcu. Čuli smo zanimljivo kako je rekao da on se treba munjevito kretati Hrvatskom pa zato ne koristi željeznicu. Vidjeli smo i kako je odgovarao na pitanja o uključenju Milijana Brkića u kampanju. Rekao je da je i prije bio prisutan i da možda to i nama nije bilo toliko vidljivo, a rekao je da su svi jaki HDZ-ovi aduti angažirani i da naravno njegove standardne prigovore medijima da se iole manji problem onako napuše, a da se veliki plusevi vlade koje on vidi kao velike pluseve njegove, dakle, ne komuniciraju kako treba i da to treba tumačiti. Vraćamo se razgovor u studiju sa Katarinom Pejović. Vaš komentar ove izjave? Po meni najzanimljiviji bio dio u kojem premijer Plenković ne razumije ili ne zna kako su glasali HDZ-ovi zastupnici u Gradskoj skupštini na molbu i zahtjev oporbe da Bandić da izvješće o adventu. Mislite da stvarno ne zna ili ovako više se pravio da ne zna? Sasvim je očito da je
mislim, dao odgovor koji je suprotan odgovoru njegovih članova stranke u gradskoj skupštini. Znači, ako su oni glasali protiv toga da Bandić da izvješće o adventu, onda bi i on trebao biti protiv toga da Bandić da izvješće o adventu. On je rekao da nema nikakvih problema s tim da Bandić da takvo izvješće. Znači, ali takvo izvješće nije izglasano zato što su njegovi vijećnici glasali protiv. Ali to je samo stvarno slika toga kako se glasa, kako su to, to su žetončići koji dižu ruke onako kako treba i kako dobiju nalog. Koliko će biti presudna debata ili debate u narednom tjednu? Mi da vas tako direktno pitam, čime bi vas osvojio kandidat Milanović ili kandidatkinja Grabar-Kitarović? Pa debate su važne, ali debate se trebalo voditi od prvog dana predsjedničke kampanje. Trebalo je svim kandidatima dati jednaku šansu. Vidjeli smo nakon samo jedne debate na javnoj televiziji kako se i mišljenje izbornog tijela mijenja i koliko je važno da ljudi upoznaju politike onih koji se kandidiraju. Nažalost, ova dva kandidata su imala najviše prilike pokazati što oni misle i kako oni misle politički djelovati. Ne samo što oni misle, jer vidjeli smo i kod jednog i kod drugog da govore stvari ovisno o prilikama. Pa će predsjednica biti antifašistkinja onda kad je to paše, a kad je ne paše onda će biti protiv antifašizma. Milanović će koketirati s desnicom kad mu paše, govoriti da se neko nabao na crvenu zvijezdu, zapravo pljuvati po nasljeđu antifašizma i kad mu paše onda će biti na drugoj strani. Tako da jedan i drugi, ne samo da mi sad možemo čuti šta oni imaju za reći, nego su oni u svojim političkom djelovanju našali najviše političke funkcije. Milanović je bio premijer, Kolinda Grabar-Kitarović je odradila jedan mandat predsjednice. Oni zapravo najmanje moraju govoriti o tome što će oni raditi u svom predstojećem mandatu ako ga osvoje. Mi smo imali prilike vidjeti na djelu što oni misle i kako oni misle djelovati politički. Za druge kandidate bi bilo dobro da se čulo što misle i kako misle djelovati. Za njih stvarno imamo materijalne dokaze i mogu reći samo za Kolindu Grabar-Kitarović i za Milanovića nije samo riječ o svjetonazorskim razlikama. Znači, oni su politekonomski na istoj strani. Oni jedan i drugi, i ovo sad što je Plenković rekao, mislim, kao zaduživalo se za vrijeme Milanovića, danas je, mislim, danas smo u blagoj konjunkturi, to se isto treba reći. Zato mi imamo neki mali suficit, ali tako dalje. Ali nama predstoji po svemu sudeći jedna velika ekonomska kriza opet i, nažalost, vladajući će tu ekonomsku krizu rješavali na način na koji su rješavali prije, a to je tom internom devalvacijom, znači rezanjem radničkih prava, produživanjem ugovora na određeno i svim mogućim drugim, dakle, rezanjima socijalnih davanja, daljnjom privatizacijom zdravstva, obrazovanja i tako dalje. Znači, mislim da tu nemamo šta pretjerano čuti u tim debatama. Za kraj, samo pitanje, shodno svemu tome i shodno svemu što ćemo čuti narednih dana, siguran sam da će to biti mnoga obećanja, kako će biti lijepo, divno, krasno, ali čućemo i određene stavove. Kome više vjerujete od dvoje kandidata? Kome manje vjerujete? Pa mislim da je riječ o političkom establishmentu i da bi birači morali početi sve manje vjerovati tom političkom establishmentu. I ta ogromna medijska blokada i pritisak koji se radio na birače da glasaju za manje zlo, mislim da je ljudima ipak više manje jasno da tu nema manjeg zla, nego da je potrebno da stvarno korijenito mijenjamo stvari. I mislim, ako se nastavi i ta politička struja i ako dođe do te velike krize, da će mnogima biti jasno da su prevareni. Prevareni su na način birajte manje zlo, birajte, izađite na izbore zato da bi spriječili neko navodno veće zlo. Sve dok se korijenito ne promijene stvari, sve dok ne počnemo glasati razumom i srcem, ali i razumom, mi ćemo samo perpetuirati političke glave, talking heads, koje zapravo ne predstavljaju bitnu razliku. U svakom slučaju, hvala vam puno na gostovanju u Novom danu. Hvala vam.